i roditelji, vi ste tu ključni za to da se dijete oporavi. S obzirom da nam je adolescentsko razdoblje najzahtjevnije u odgoju i adolescente je jako teško razumjeti, zanima me kako prepoznati apatiju kod djece, kako prepoznati njihovu povučenost i kako to razlikovati od depresije u koju možda u tom razdoblju dijete pada i kada je vrijeme za tražiti pomoć stručnjaka. Koliko nam u tom periodu njihovog života može pomoći društvena mreža, koliko nam može pomoći ekran ili koliko nam sve to može zapravo odmoći. Adolescencija je razdoblje za koje bi ja rekla da moj ono radni naslov, oni su mali ali su veliki i veliki su ali su mali. U adolescenciji kod tineđera vrlo raste potreba za moći da se dokažu da su veliki, da znaju, a istovremeno jako važno im je da ostanu u kontaktu i odnosu s roditeljima, ali da imaju i što bolje odnose sa svojom socijalnom grupom, da se tu pozicioniraju, pa tu se tijela mijenjaju, mozak traži puno više uzbuđenja i sve to u tom jednom tineđerskom organizmu je prepuno zbrka, previranja, oluja i oluja u mozgu. Ono što je karakteristično kod raspoloženja kod tineđera i kod te predadolescentske djece da imaju raspoloženja gore-dolje. Dakle, da su u jednom trenutku jako raspoložena, onda u drugom trenutku je sve grozno, sve propada. I to bi ja rekla da je nekako tipično tineđersko ponašanje, da ide gore-dole, gore-dole. I te izmjene su onako, znaju biti u jednom danu, u dva dana. Ali ono što nam može biti signal da se nešto događa kod adolescenta je kada jedno duže vrijeme ostane u lošem raspoloženju. Kada recimo oko 2 tjedna ostane u lošem raspoloženju. To možete vidjeti po tome da prekomjerno spava, dakle ako je došlo do promjene u količini spavanja, da ne može na primjer po noći spavati, da po noći hoda po kući, da ste primijetili da se samo ozljeđuje, dakle negdje po tijelu, da recimo ili prestaje uzimati hranu ili prekomjerno uzima hranu, da su jako razdražljivi, da se osamljuju od roditelja i znači uopće roditelji miču iz svog kruga ljudi s kojima se povezuju i jako se povezuju sa nekim društvom o kojem ne žele nikad ništa pričati. Dakle, ja bih rekla da je to negdje ono znak za uzbunu. I možda još jedan ovako simptom da stvarno ih tjelesno boli, da ih zaista boli tijelo i da izvješćuju da ih i boli glava i boli trbuh i da zbog toga ne mogu ići u školu. A onda je to povezano sve sa time da već jedno duže vrijeme razvijaju izrazito loš pogled na sebe, lošu sliku sebe zbog koje su jako osjetljivi na kritiku i onda još samim time to ono bude kao neki cirkularni proces gdje šta god probaju negdje ili u školi ili sa društvom, oni to percipiraju kao jako loš pogled na sebe, pa onda se još više osamljuju, leže. Evo, ja bih negdje rekla da kad to ne ide ono upside down s raspoloženje, nego kad je jedno duže vrijeme leže bezvoljno, bez apetita ili s pretjeranim apetitom, sa bedom da je sve crno, da ništa nema smisla, kad više ne želi niti razgovarati i kad ovako dosta, pa ne bih rekla agresivno, nego ono jako imaju razdražljivo raspoloženje. Uputa, javite se stručnjaku, zaista se javite stručnjaku koji je ili licenciran od Hrvatske komore psihoterapeuta ili od Hrvatske psihološke komore ili je liječnik psihijatar sa specijalizacijom za adolescentsku psihijatriju i roditelji. Vi ste tu ključni za to da se dijete oporavi. Morate krenuti na roditeljsko savjetovanje jer to je dosta izazovno za roditelje. To je nešto gdje mi možda kasnimo za djecom, oni već odrastu i oni već ulaze u te procese, a mi još uvijek gledamo na to dijete kao da je to neko djetešce i tu dolazi do velikih sukoba. Raspitajte se, savjetujte se, nemojte se toga libiti, postoje ljudi koji se bave takvim ponašanjima kod tineđera, konzultirajte ih.